Hvaljen Isuse Marija, poštovani gledatelji. Gledate radosnu vijest u kojoj vam večeras donosimo. Proslava 90. obljetnice dječjeg doma Miljenko i Dobrila u Kaštel Lukšiću. Predstavljena knjiga Roza mistika, Ružari, autora Petra Jurčevića. Humanitarni koncert za sklonište za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja pri Caritasu Splitsko-makarske nadbiskupije. Proslava Svetog oca Franje na Trsteniku u Splitu. Misnim slavljem i bogatim prigodnim programom obilježeno je 90 godina postojanja dječjeg doma Miljenko i Dobrila u Kaštel Lukšiću. Pogledajmo kako je bilo. U kući dječjeg doma Miljenko i Dobrila u Kaštel Lukšiću uvijek je veselo, razigrano i bučno, kako i priliči mjestu gdje žive djeca i mladi. No 7. listopada bilo je i posebno svečano. Naime, ovaj dom, koji je podružnica dječjeg doma Maestral iz Splita, proslavio je 90. obljetnicu postojanja. Bogati program proslave započeo je misnim slavljem u župnoj crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije, koje je predvodio splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić. U koncelebraciji su bili župnik don Mario Buljević, don Nikola Šakić i don Vinko Beus. Nema većeg bogatstva od čovjeka, od života, od djeteta. Svatko od nas jest jedan originalan svijet i mi danas nosimo sebe, nosimo svoj buket cvijeća, želimo ga darovati jednoj majci, a nju nazivamo Blažena Djevica Marija, majci Isusovoj i našoj duhovnoj majci. Zašto i našoj majci? Jer evo, čuli smo ovdje prije evanđelja, evo ti majke, evo ti sina. Isus je na križu, baš u najgorem trenutku, najveće boli, nije mislio na sebe, mislio je upravo na svakoga od nas, na naše životne situacije, koje su nekada teške, dramatične, tragične, bolne. Evo, sve je on to proživio i svakoga od nas jest darovao majci Mariji, čak i oni koji ne znaju za svoju majku ili je majka nekoga napustila, nije bez majke. Evo, imamo duhovnu majku, nas je darovao njoj i nju je darovao nama. Nadbiskup je pozvao mlade da uvijek prihvaćaju nesavršenosti drugih osoba, te da vlastiti život grade kroz dimenzije ljubavi prema Kristu i čovjeku. Istaknuo je da djeca i mladi mogu odraslima biti najbolji putokaz kako živjeti svoje živote, te posjetio da ih je upravo Isus postavio za takav primjer. Zato što vi znate biti iskreni. Vama laž nekad se omakne, ali vidite da to nije vaš. Vi znate biti solidarni, podijeliti. Vi znate reći i hvala i molim i oprosti. Evo, upravo zbog te vaše dobrote i plemenitosti, Gospodin je rekao, vi odrasli trebate se učiti od ovakvih. Govoreći o djelatnicima ovoga doma, kazao je kako je njihov posao poziv koji u sebe uključuje ljudske kvalitete strpljenja, ljubavi i sebedarja. I u ovom zajedništu, draga mladosti, ja vjerujem da vi imate nešto vjerojatno što drugi nemaju, koji možda imaju normalnije uvjete odrastanja. Vi znate vrednovati druge, njihove sposobnosti, njihove talente i znate isto razvijati i svoje talente, svoje sposobnosti. I ponekada se dogodi da budete daleko zreliji i sposobniji za život od onih koji vjerojatno žive u normalnim okolnostima. Evo, neka danas ovo naše slavlje, sjećanje na naš jubilej bude nama svima poticaj da naš dom
Miljenko i Dobrila ovdje u Kašte Lukšiću budu još vidljiviji, još sposobniji rasti u ove dvije dimenzije u koje nas želi uvoditi Majka Marija, a to je naš odnos prema Gospodinu i naš odnos prema našim najbližima. I da bude čitav dom i sva organizacija doista jedan ružičnjak ili jedan vijenac od ruža koji želimo darovati Majci Mariji u ovom našem jubileju 90 godina života i rada. Čestitke i lijepe želje nastavile su se izmjenjivati i u drugom dijelu programa, u kojem su nazočili predstavnici državne i lokalne vlasti, te brojni ravnatelji, suradnici, volonteri i donatori. Ravnateljica doma, gospođa Jelena Burazin, naglasila je da je 3.500 djece i mladih prošlo kroz ovaj dom u proteklih 90 godina, u njihovim najosjetljivijim životnim razdobljima, a trenutno ih je na smještaju 30. U čast svih njih i bivših korisnika i djelatnika htjeli smo obilježiti na poseban način. To su najosjetljivije skupine ljudi u našem društvu. Puno njih su danas uspješni ljudi, bake, djedovi i sretni smo zbog njih. Mi nastojimo da njihov život bude poput života svakog drugog djeteta. Naravno da ne možemo zamijeniti obitelji. Mi smo najsretniji kada djeca napuštaju ustanovu, bilo da idu u udomiteljstvo, posvojenje ili da ako je moguće vraćaju se u svoje biološke obitelji. Međutim, dok su tu, nastojimo da im pružimo svu psihološku, materijalnu pomoć, da imaju sve kao i druga djeca u našoj okolini. Ove godine smo čak imali 3 posvojena djeteta, što smo jako sretni. Udomiteljstvo je također u boljoj poziciji nego možda prošle godine. Dakle, 7 naše djece otišlo u udomiteljstvo i mi uvijek pozivamo ljude da razmisle mogu li oni jednom djetetu pružiti obiteljski dom. Da je odrastanje u obitelji ipak najbolja opcija, potvrdila je i državna tajnica Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, gospođa Marija Pletikosa, koja je najavila i reformu čitavog sustava socijalne skrbi. Radimo svaki dan na tome da u domovima bude što manje djece, da same ustanove, odnosno smještajni kapaciteti, da ne budu popunjeni, nego da budu samo jedna prolazna faza za djecu koja u svakom slučaju trebaju živjeti u domiteljskim obiteljima, da se što više koristi izvan institucionalni oblici skrbi, dakle dnevni boravci, savjetodavna pomoć, psihološka pomoć, svi mogući oblici kojih će biti sve više i stvarno nam je cilj da to svaki dan i poboljšamo. Dok se to ne dogodi, na ovakvim domovima je da za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi budu izvor humanosti, brige i ljubavi, kako bi mogli izrasti u sretne i odgovorne ljude. Na tom putu već je i štićenik ovog doma Joško Babić. Ja sam još uvijek u dječjem domu Maestral, te mogu kazati da je jednako, nije jednako, ali sličan je princip. Odrastao sam ovdje sam od malih nogu, te ne mogu kazati da mi je djetinjstvo bilo ništa lošije nego djetinjstvo bilo kojeg drugog djeteta. Proživio sam dobre, loše emocije, proživio sam dobar dio puberteta, te sve sasvim normalno. Imao sam sve pružene prilike koje su imala i druga djeca. Trenirao sam sportove koje sam htio, upisivao sam strane jezike koje sam htio i putovao sam kako s Maestralom, tako i sa školom, a Maestral mi je bio pozadina koji je to omogućio. Sada sam maturant u ekonomskoj gimnaziji, te onda na fakultetu u Zagrebu. Znači, do Maestral mi je dao pozadinu, zaleđe, da se naučim brinuti samo o sebi, te kako već imam 18 godina, možemo kazati da sam samostalna osoba. Ne osjećam se sam, ne osjećam se niti zakinuto, što više osjećam se kao da je mi je pružena prilika i da sam u povoljnijoj poziciji nego, u stvari čak i jesam u povoljnijoj poziciji nego velika većina djece, te sam zahvalan na tome.
Uz kulturne i glazbene točke program je obogatilo i predstavljanje monografije 90 godina podružnice Miljenko i Dobrila te časopisa Maestral 2021. Retrospektiva naših 90. kao plod rada djece i odgojitelja te svih zaposlenika u ustanovi. Svoj djeci, zaposlenicima, volonterima i donatorima Doma Maestral podružnice Miljenko i Dobrila od srca čestitamo ovaj veliki jubilej. Sada vas vodimo na predstavljanje knjige Roza Mistika, Ružari, duhovnog priručnika za sve one koji žele hodati s Marijom. O jubileju 450. obljetnice kršćanske pobjede nad znatnom moćnjom osmalinskom silom kraj Lepanta, nakon koje je i ustanovljen blagdan kraljice Svete Krunice, izišla je knjižnica Roza Mistika, Ružari, koja nam donosi razmatranja o otajstvima Krunice, autora Petra Jurčevića. Knjižica je predstavljena 7. listopada u samostanu sestara Ančela na Splitskom kamenu. Knjižica je nastala kao jedno trenutno nadahnuće u molitvi pred presvetim oltarskim sakramentom, tu gore malo više u crkvi Svetog Mihovila Arhanđela na kamenu. Naime, tu već preko 20 godina postoji 24-satno klanjanje svaki tjedan i ja sam jedan od tih koji ima svoje nekoliko sati pred presvetim. I jednom prilikom dok sam bio pred presvetim u molitvi, čitao sam jedan nadahnut tekst i evo, dogodilo se da sam za jedno, dakle, dva, tri sata sam bio tu u molitvi pred presvetim i napisao sam cijeli ružari u to vrijeme. Uz autora knjigu su predstavili župnik na kamenu otac Anto Knežević te mariolog fra Petar Lubina, a predstavljanje je glazbeno animirala zajednica Svetog Ivana od Križa. Autor knjižice je naš župljanin ovdje i on sam kaže, čak je to i napisao u knjižici u razgovoru, jeli, da je inspiraciju nadahnuće dobio upravo u našoj župnoj crkvi. Dakle, razmatranja o Krunici je tu zabilježio i napisao. Tako da ocjenjujem je stvarno kao vrijednu, ona je jedan poseban priručnik, rekao bih molitvenik, koji će jako pomoći običnim ljudima, laicima kod molitve Krunice, koji recimo malo više hoće gledati, jer su navedeni tekstovi Svetog pisma koji tumače pojedina otajstva, plus jedno osobno razmišljanje koje je sam autor, dakle, stavio ovdje. Tako da će to biti jako vrijedna stvar. Mala je, ali sve čitav ružari i Krunicu svjetla, ili uključujući, sve je tu napisano i sažeto i jasno, lijepo. Razmatranja nisu duga, potkrijepljena su, odnosno započinju svako razmatranje određenim biblijskim tekstom, tako da je ova knjiga zapravo i pobožnost Gospi svetopisamski utemeljena i teološki obrazložena, tako da su te meditacije, razmatranja upravo za nas ovdje i sada. On je to radio u jednom udahu kada je bio za vrijeme klanjanja i zapravo to je, ja bih rekao, jedan izljev duše, jedan predah, ma jedna pjesma, jer on prepoznaje u pojedinim otajstvima sebe i današnju situaciju u kojoj se mi ljudi nalazimo. I zato te njegove riječi mogu potaknuti svakoga od nas na razmatranje, ali i približiti Gospi, a preko Gospe Isusu. A to je zapravo i cilj našega kršćanskog života, Isusu se što više približiti, da bismo se s njime što više suobličili i na kraju se s njime našli u slavi. Govoreći o važnosti Krunice za život svakog vjernika, autor Jurčević je naglasio kako je ona molitva Mariji, ali i molitva s Marijom. Ona je više slojna molitva. Ima nekoliko slojeva, ima ih mnogo, ali evo možda da spomenem samo neke. Tu je prvenstveno sin koji dolazi majici. Kao u Kani Galilejskoj. Ako sam ja pozvao Mariju da ona uđe u moj život, a pozivam je molitvom Krunice, onda je ona doista ušla u moj život i ona nije došla sama. Došla je sa svojim sinom. I šta se onda događa? Ona bdije nad mojim životom. I ona uočava kad u mom životu nema vina. I onda kaže sinu, bez da je meni ništa rekla, sine, vina nemaju. Isus čini čudo.
Evo, to se događa u našem životu. Drugi element ili drugi sloj, ako ćemo to tako nazvati u molitvi krunice, jeste da je tu majka koja nam donosi sina. Sina pisano velikim slovom. Ima jedna priča koja kaže kako je se mnoštvo guralo oko Isusa i željelo ga dotaknuti i donijeti mu svoje bolesnike da ih ozdravi. I jedna majka je došla sa bolesnim djetetom na rukama, želeći doći do Isusa. Međutim, već je bila prilično iznemogla, dite onako malaksalo, gurala se kroz to mnoštvo, nikako doći do Isusa, i Marija je to vidjela. I onda je Marija došla do te majke, uzela je dijete s njenih ruku, uzela ih na svoje ruke i krenula prema Isusu. Kako su svi znali da je ona njegova majka, pustili su je. I ona je došla do Isusa i pružila je to dijete i rekla: sine, za majku. Isus je položio ruke na to dijete, dijete je ozdravilo i otrčalo svojoj majici. To se događa kad mi molimo krunicu. I treći sloj u molitvi krunice je, to je susret dvojice sinova. U krunici se sinovi susreću, kćeri se susreću. Kao što je Ivan Krstitelj u utrobi majke i Isus u utrobi majke su se susreli. Evo, na isti način se događa nama kad mi molimo krunicu. Jer mi smo u poziciji Ivana. Mi Mariju ne vidimo, mi Isusa ne vidimo, mi smo kao u utrobi. Ali osjećamo njihovu prisutnost, osjećamo njihovu blizinu. I što se događa? Događa se moja osobna pedesetnica. Isto ono što se dogodilo Ivanu. Evo, to se događa nama u molitvi krunice. Autor je zaključio kako je molitva krunice prikaz života sviju nas. Radosna tajstva su radost našeg dolaska na svijet. Otajstva svjetla možemo povezati s našom osobnom spremnošću za evangelizaciju. Kroz život nas prate i muke, pa njih povezujemo sa žalosnim otajstvima. Slavna otajstva možemo radosno živjeti već ovdje na zemlji, jer nas i Isus upućuje na radost govoreći nam kako je kraljestvo već među nama. Ono kraljestvo prema čijem potpunom ostvarenju radosno idemo, koračajući prema nebu. Tako neka i bude. U sklopu volonterske akcije mladih 72 sata bez kompromisa u Splitu je održan humanitarni koncert za sklonište za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja pri Caritasu Splitsko-makarske nadbiskupije. Rasplesani studenti i dobra glazba preuzeli su kontrolu na splitskom sveučilišnom kampusu u srijedu navečer, a plesalo se i pjevalo u humanitarne svrhe. Prikupljaju se novčana sredstva za skloništa za žene i djecu, žrtve obiteljskog nasilja, i kako već evo niz godina surađujemo sa Sigurnom kućom, bitno nam je da i ove godine, iako su izazovna vremena, da provedemo taj događaj i da se skupi što više moguće. Smisao i poruka koncerta je upravo to da se zajednica, pogotovo mladi, uključe u neke projekte koje provodi Caritas, a naravno sve u organizaciji Studentskog katoličkog centra u Splitu. Na humanitarnom koncertu su nastupali Petra Perišić s Honči Tuljić bendom, Vinko Čemeraš, Taksi bend i Joško Čagaljole. Nizvođači nisu mogli skriti zadovoljstvo nakon odrađenog koncerta. Spektakularno, samo bi se valjalo da se kamera okrene i se ovo ukači i to je to, sve govori. Meni samo prolazi kroz glavu kako mi je krivo što nisam i prošle godine bio, ali obećajem, iduće godine sam tu, nebitno kao gost ili kao podrška, svejedno, ali tu sam. I već nekoliko godina za redom sviramo ovakav humanitarni koncert i svaki put nam je iznimno zadovoljstvo i baš pravi gušt, što biste mi rekli, s vama svaki put, tako da već obećajem da ćemo se i do godine sami pozvati ako nas i ne pozovete. Bilo mi je odlično, ja sam guštala i poslije sam isto guštala, i ako bude i do godine, please zovite nas, eto, dogovoreno, možemo svake godine. Pa mnogo mladi, mnogo dobre energije, mnogo pozitive i u ostalom, pošto su ova luda vremena, i zaželio sam se ovoga, iskreno. Ja se uvijek odazovem kad god mogu, a to je većinom stignem. Pa eto, neko će radi mene kupiti koju kartu ili donirati, neko radi vas, neko radi njega. I
kad se male ruke slože, puno se toga može. Humanitarna akcija Glas žrtava obiteljskog nasilja organizirana je od strane Studentskog katoličkog centra Split u suradnji s Caritasom Splitsko-Makarske nadbiskupije. Omogućen je i prijenos koncerta uživo na društvenim mrežama, a po prvi puta je otvoren poseban telefonski broj 060-9002 na koji ljudi pozivom doniraju 6 kuna i 25 lipa za sklonište za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja. Već tradicionalno ovaj koncert i humanitarna akcija služe kao najava najvećeg volonterskog projekta u Hrvatskoj, 72 sata bez kompromisa, koji se ove godine održava od 14. do 17. listopada. Bogu hvala, 7. godina i preponosni smo jer unatoč ovim uvjetima pridružio nam se i 16. grad ove godine u organizaciju, tako da akcija ide i u Vukovar i 14 drugih gradova i općina Suhopolje. U gradu Splitu očekujemo oko 700 mladih, a na razini Hrvatske ta brojka se penje i do 3-4 tisuće. Mogu se prijaviti svi mladi od 16 do 35 godina, a cilj nam je zazeleniti Hrvatsku i stvarno pokazati snagu naših mladih. Koncert je završio, dojmovi se sabiru, ali još uvijek stignete uključiti se u ovu plemenitu akciju. Broj je dobro znan. 060-9002, zovite, akcija traje cijeli mjesec, ponavljam, cijeli mjesec traje akcija 060-9002. U Franjevačkom klerikatu na Trsteniku u Splitu svečano je proslavljen blagdan Svetog Franje Asiškoga. Crkva slavi jednog od najomiljenijih katoličkih svetaca, Svetog Franju Asiškog. U samostanskoj crkvi uz Franjevački samostan oca Frante Antića u Splitu, svetu misu među bogoslovima i njihovim odgojiteljima predslavio nadbiskup Splitsko-Makarski Marin Barišić. A Franjo je vidio da je on naslovnik te Božje riječi. I zato je ona toliko bila dinamična u njegovom životu, u njegovim gestama, u njegovim pogledima, u njegovom pogledu na svoj život, na život crkve i na život ovoga stvorenoga svijeta. I danas ovaj svetac oduševljava mnoge duše. Mnogi po njegovu primjeru odlučuju slijediti iz bliže Krista. Pa mislim da je Franjo poticaj svakodnevni, mislim da svijet nekako žudi za tim franjevačkim duhom, tako da i mene to na jedan način potaklo, ta franjena malenost i jedan primjer, jedan uzor u kojem možemo gledati u nasljedovanju Krista, tako da mislim da evo ta njegova malenost i zavjet je na koje nas obvezuje naše svećano zavjetovanje, kad postanemo svećano zavjetovana braća, mislim da je to jedan ideal, jedan cilj kojim svaki Franjevac treba težiti. Kako bi živio ono što je Sveti Franjo propovjedao, čovjek se ne treba nužno zarediti. Franjina duhovnost može se živjeti i u vlastitoj obitelji. Franjo je neiscrpno bogatstvo duhovnosti. Neiscrpno, rekoh, što ga se više studira, što ga se više proučava, to je sve bogatiji. I to je ono što pokušavam u prigodama reći mojim članovima moje provincije i uistinu Sveti Franjo ima danas također što reći, usprkos svim problemima, usprkos svim možda i nerazumijevanjima i nekom drugom mentalitetu koji se pojavljuje, Franjo je i danas aktualan i bit će dok je svijeta i vijeka. Ono što je započeo Franjo, zahvaljujući braći Franjevcima i Božoj providnosti, živi i živeće sve do kraja. Otvaranje sinodalnog hoda za Splitsko-Makarsku nadbiskupiju bit će u subotu 16. listopada u 10 sati u crkvi Svete obitelji u Solinu. Misno slavlje u zajedništvu sa svim svećenicima, redovnicima i redovnicama, vjeroučiteljima, članovima molitvenih zajednica i katoličkih udruga te svim vjernicima predvodit će Splitsko-Makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. A sve vas, dragi gledatelji, pozivamo na molitvu za uspjeh sinode. U nedjelju 17. listopada održat će se molitveni susret za duhovna zvanja u katedrali Svetog Dujma. Euharistijsko klanjanje će započeti u 17 sati, a zatim je sveta misa. Molitveni susret prigoda je za sve one koji žele moliti za nova duhovna zvanja, a i svima onima koji promišljaju o duhovnom pozivu.
I to je sve od nas za večeras. Do idućeg tjedna, lijep vam pozdrav!